Pozdrav, moje ime je Vladimir Vuković i dolazim iz Workless Fitness Centra. Danas ću da vam pokažem jako zanimljivu vježbu za gornji dio tijela, za stomak, lumbalni dio, ali i za ramena jer koristimo ruke. Ovdje smo, podesimo neku kilažu koja nama za početak odgovara, ruke idu preko jedna preko druge i odavde. 1, 2, rotiramo blago kukove kako bi vježbu učinili što kvalitetnijom. Tako isto i na drugu stranu. Tu smo i odavde. 1, 2, 1, 2. Svaku stranu radimo 10 do 15 ponavljanja. Jako dobra vježba, probajte.